tema. Vi Hrvati niste ubojice samo u svojim snovima, znate, vi ste vodili rat u Bosni, Slavoniji, Dalmaciji, vi ste svoj vlastiti narod ugrozili živote, poslije izazvali rat NDH nakon što ste svom narodu ugrozili živote. U tom ratu stradalo 100.000 ljudi. Nakon Domovinskog rata u zadnjih 30 godina samo u Hrvatskoj umrlo 1 milijun ljudi. U zadnjih 30 godina je umrlo u Hrvatskoj 1 milijun ljudi, u zadnjih 13 godina umrlo 300.000. Na cijelom Balkanu, Hrvatskoj, Bosni, Srbiji, Albaniji, Makedoniji u zadnjih 30 godina umrlo 3 milijuna ljudi. A u zadnjih 14 godina u Hrvatskoj, Bosni i Srbiji umrlo oko 1 milijun. Znači, vi Hrvati niste ubojice samo u svojim snovima. I vaša vojska i vlada, vi samo u svojim snovima niste ubojici. I kogod s vama surađuje, isto tako ono je ubojica, Njemci, Austrijanci, Švicarci, Ameri i NATO članice, jer svi ste vi isti, ko bi s vama surađivao da je normalan, a normalnih nema puno.